gospodine Selović, prva pobjeda ove sezone. Recite nam kakav je osjećaj pobijediti nakon 10 kola i da li je to što Spars može da ponudi ili može Spars još bolje? Pa sigurno da može još bolje. Prethodni četvrtak smo izgubili na sličan način. Izgubili smo faktički na jednu loptu, sad nam se to vratilo i mislim da će ova pobjeda dobro dovoljiti za samopouzdanje ekipi i da ćemo u narednom periodu obilježiti još koji pobjeda. Recite nam, ide uskoro i pauza pojačanja neka ili nešto? Sad za sad nema ništa, to je to sad za sad. Imamo Zahirakća koji još uvijek nema pravo nastupa u oba dva ligi, za dva kola će imati pravo nastupa, tako da to je to sad za sad. Možete li izdvojiti nekim čim ste nezadovoljni u timu? Pa vidite, dosta ima propusta, međutim ono što najvažnije, momci su željeli, želja je bila, energija je bila, kad smo pobjedili, tako da proslavimo večeras ovu pobjedu pa ćemo onda analizirati sve. Hvala vam.